Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Obje strane ogledala. Nakon što smo u prve tri emisije imali muške goste, odlučili smo sve to presjeći sa jednom gošćom i to ni manje ni više nego ministricom regionalnog razvoja i europskih fondova. U gostima nam je Nataša Tramišak. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobar večer i vama i vašim gledateljima. Na samom početku običaj evo pogledati anketu, čuti što kažu naši sugrađani, pa iznimka neće biti ni ova emisija, idemo to pogledati, a onda se okrećemo našem razgovoru. Što mislite o ministrici Tramišak? Pravo da te kažem, nemam formirano mišljenje. Ne pratim njen rad, tako da ne mogu znati koliko je povučeno sredstava iz evropskih fondova, naprosto to ne pratim. Kako vam je dojam o njoj općenito? Pozitivan. Sudeći po onome što stiže na ovo naše područje, očito sve najbolje. Zadovoljni ste kako se ona ponaša, radi? O ponašanju ne bi, ali o rezultatima treba suditi o ljudima, je li tako? Znači sve najbolje? Naravno. Pa mislim da ga čak je i onako poznam. Mislim da je tamo negdje iz Antunovca, Ivanovca bila je, radila te projekte za europske fondove. Ovo mislim sve najbolje o njoj. Sposobna, vidi se da... Sposobna, jako sposobna. Mislim da je jedna od sposobnijih uz našeg ministra ovoga Marića, financije i ova, mislim da je jedna od sposobnijih. Znači, lijepa perspektiva. Je. Barem što se tiče i naše Slavonije, vidim da se bori za našu Slavoniju i ovo da ulaganja ima, da, tak da, mislim sve najbolje o njoj. Vrlo mlada, sposobna, prodorna, mislim da nam više treba takvih osoba. Znači sve najbolje? Sve najbolje, naravno. Evo, čuli smo, sve najbolje, kažu naši sugrađani, zadovoljni su s onime kako radite. Kako ste vi zadovoljni evo, s ovim vremenom koje je proteklo od kako ste postali ministrica? Pa, evo, kratko mogu reći da je lijepo čuti da imate podršku građana. To je sigurno nešto što vam daje vjetar u leđa. Kako sam ja zadovoljna ovih 18 mjeseci, gotovo koliko sam ministrica, imamo određene pomake, imamo određene rezultate. Mislim da možemo nastaviti tim tempom, možemo još biti bolji, time i težimo i naravno uvijek na tome treba i raditi. Bez obzira na neke rezultate koje imate i koje postižete, uvijek treba ići prema tome da budete još bolji. Da. Kada govorimo o vašem životnom putu profesionalnom, nekako se čini da ste imali sličan put kao naš prošli gost, aktualni župan Osječko-baranjski Ivan Anušić. Krenuli ste, ako se ne varam, isto kao i on iz općine Antunovac, u stvari iz agencije vezana uz općinu Antunovac preko mjesta pročelnice, ali onda ste ga malo preskočili i nadmašili i postali ministricom. Moja politička karijera, odnosno moj politički put počeo je 2009. godine i to upravo kao zamjenica općinskog načelnika gospodinu Anušiću. On je tada bio načelnik općine Antunovac. Tu se naši putevi na neki način isprepliču. Nakon toga ja se posvećujem radu na fondovima Europske unije, na projektima. Već tada sam zatekla da općina Antunovac ima mnogobrojne projekte spremne za realizaciju, da tražimo put prema fondovima i da smo trebali u biti se jednostavno usavršiti po tom pitanju. Tako da sam upravo tu ja prepoznala sebe, krenula tim putem i onda nakon što je župan Anušić u biti i dobio prvi mandat u Osječko-baranjskoj županiji, zaposlila sam se kao pročelnica upravo radi pomoći i potpore za daljem radu na projektima financiranim iz fondova Europske unije. Više od 60 projekata je jedna lijepa brojka koja će mi zasigurno uvijek ostati u sjećanju rada na konkretnim projektima operativnog rada na području Osječko-baranjske županije. Mogu reći da smo tu, kada me često i pitaju koje je to otprilike iznos sredstava, često i sama ne mogu točno reći jer treba to sve zbrojiti, ali govorimo o više od 250-300 milijuna kuna onog direktnih projekata i direktnih ulaganja. Energetskih obnova zgrada, škola, osnovnih, srednjih, domova zdravlja, ulaganja u domove za starije i nemoćne, opće bolnice u Našicama, ali i niz drugih projekata koji su, vjerujem, značili malo bolji standard upravo našim stanovnicima.
Da, u biti kad ste počinjali sve to skupa, nije se puno znalo o europskim fondovima, kako to sve skupa funkcionira. Rekli bismo danas i ljudima puno lakše pripremiti projekt da bi on prošao i da bi se dobilo sredstva nego što je bilo tada u počecima. Da, kada govorimo o 2009. godini, mi smo u predpristupnom razdoblju. Dakle, Hrvatska se priprema za članstvo u Europskoj uniji, koristimo predpristupne fondove i sve na engleskom jeziku. Da. U početku, tako da je to bio dodatni izazov. Međutim, tu učite način i metodologiju kako napisati kvalitetno projekt, odnosno kako svoju projektnu ideju i onu svoju potrebu pretočiti u nešto što se može financirati iz fondova Europske unije. Nakon toga, 2014. godine, počinjemo koristiti europske strukturne investicijske fondove. Mi smo već tada bili spremni. Rezultati su to i pokazali, da ako na vrijeme počnete pripremati projekte, radite i na sebi i na ljudskim kadrovskim kapacitetima, da onda možete biti uspješni. Išli ste nekako stepenicu po stepenicu, u stvari rekli bismo da svako može birati najbolji je takav put, krenuti od one najniže razine, razine općine pa prema gore. Koliko vam je svo to iskustvo koje ste kroz te godine prikupili pomoglo i pomaže sada kada ste ministrica? Ono što mogu reći je da mi ovaj rad na projektima kroz sve ove godine dragocjeno iskustvo koje zapravo u biti primjenjuje sve ono što mi sada na razinama ministarstava, odnosno Vlade Republike Hrvatske i radimo. U ovoj fazi programiramo programsko razdoblje 2021-2027, odnosno završavamo ga, i ono iskustvo koje sam imala u primjeni i pripremi projekta koji su se trebali prijavljivati na operativne programe i pozive, mi sada na jedan drugi način zapravo stvarano u perspektivu. Mogu reći da mi je to iskustvo vrlo, vrlo bitno. Kada konkretno radite na projektima, prolazite sve faze i sve procese od pripreme, implementacije projekta, pa u konačnici onda do onog krajnjeg cilja povlačenja i tih europskih sredstava, onda jednostavno znate kakav je to zapravo put. Sada mogu reći kako i na koji način možemo promijeniti i unaprijediti procese, gdje mislim da možemo biti bolji, i taj put sam započela odmah po preuzimanju dužnosti ministrice. Da. Dobro je znati neke stvari, dobro je imati iskustvo, ali nekako mi se čini da baš kada su u pitanju ovi europski fondovi, da je tu i stalno nešto novo, da taman što nešto naučite, savladate, pojavi se nešto novo, nešto drugačije, i ponovno vas u stvari tjera da učite i dalje. Da, zapravo europski fondovi jesu jedan oblik cjeloživotnog učenja. Da. Važno je, ono što u zadnje vrijeme pokušavam reći, imati dobru, kvalitetnu projektnu ideju i kvalitetno pripremljen projekt. Bez obzira radi li se tu o poduzetništvu ili o javnom sektoru. Prvenstveno znati koje su potrebe vaše institucije, kako želite unaprijediti vašu instituciju, što je to ono što je vama potrebno. Sama onda metodologija pripreme tog projekta za neki od natječaja koji se trebaju otvoriti će biti manji problem. To je ona čista administracija. Naravno, i tu postoje mogućnosti i stjecanja novih znanja i novih vještina, i ono što u zadnje vrijeme pokušavamo sve osvijestiti, a mislim da smo i naučili u Hrvatskoj svi u posljednjih nekoliko godina, koliko je važno znati procese javne nabave i koliko je važno dobro pripremiti. Upravo nekakve problemi i nedostaci ili nepravilnosti tijekom provedbe ovog programskog razdoblja od 7-8 godina su se pokazali u nepoznavanju dobrom europskih direktiva, pa i našeg zakona o javnoj nabavi. Ja sada vjerujem da smo kroz ovaj period, to sam i 100% sigurna, da smo stekli dovoljno znanja, da smo se kadrovski ojačali, da imamo velik broj ljudi, ne sad samo u ministarstvima koji rade na fondovima Europske unije, u našim agencijama, već i u županijama, u gradovima i u općinama. I vjerujem da i oni jedni drugima mogu biti sigurno pomoć i podrška stvarati partnerstva u novom razdoblju i zajednički prijavljivati projekte. Da, kako bi se to reklo, preboljeli dječje bolesti i sad spremni za izazove, one za odrasle. Idemo se malo vratiti samo korak unatrag. Pretpostavljam da kad ste bili mali niste razmišljali baš da ćete se baviti politikom. Kad ste bili djevojčica, o čem ste maštali, što vam je bilo onako, ja kad narastem bit ću to i to? Ono što mogu reći, koliko se sjećam, da sam se nekih 10 ili 11 godina već sanjala o tome da ću upisati pravni fakultet. To mi je nekako već tada bilo dosta onako privlačno i atraktivno. Ja sam pravni fakultet na kraju upisala nakon opće gimnazije u Osijeku. I to je onako, mogu reći, dosta lijep period. Opća gimnazija mi je dala ona temeljna znanja, dosta široka znanja. Da. I
kvalitetne temelje za pravni fakultet. Pravni fakultet u Osijeku također, ono što mogu reći da je dosta kvalitetno znanje koje smo imali prilike usvojiti. I to je bio dosta dobar temelj za sve ostalo što sam kroz posao u životu evo dalje se usavršavala ili odlazila u smjeru politike. Da, dobro. Kad govorimo o toj politici, moramo se naravno dotaknuti i žena u politici. Često čujemo i činjenica je da u Hrvatskoj žena ima nedovoljno u politici na onim posebice vodećim mjestima, ne samo u politici kao politici, već i u nekim velikim tvrtkama, posebno ako govorimo o državnim i javnim tvrtkama. A opet neke informacije s terena kažu da one tvrtke koje žene vode su puno uspješnije i puno rijeđe propadaju ili odlaze u stečaj. Da, sad kada ovo spominjete, evo, moram priznati da sam ja dobila nedavno jedan podatak koji kaže da je samo neki 13% žena na upravljačkim pozicijama u velikim tvrtkama. Dakle, mi znamo da postoji više razinsko upravljanje, odnosno dvorazinsko upravljanje velikim najčešće korporacijama kroz samo upravni odbor ili upravljačko tijelo i najčešće nadzorni odbor. Kada govorimo o nadzornom odboru, to je nešto malo bolja situacija, pa je tu žena čak 23%. Međutim, još su dosta porazni rezultati, posebno kod nas evo u Hrvatskoj. 13% žena na upravljačkoj poziciji zaista malo. A ono što možemo vidjeti i primijetiti, a to je da su zaista te tvrtke koje vode žene visoko kvalitetne, da čak imaju i veći postotak napretka u samom upravljanju ili vođenju tvrtke. Tako da za žene sigurno nas tek čeka velika promjena, te čeka nas u biti i ta promjena u smjeru većeg broja žena, kako u upravljačkim pozicijama, ali ja bih rekla tako i na svim drugim strukturama i rukovodećim mjestima. Ono što je ključno je da žene same moraju se ohrabriti, moraju krenuti tim putem. Kad ste me pitali možda i o mojim nekakvim ambicijama, znači, nisam ambicije imala odmah kada sam krenula i političkom karijerom da ću jednog dana biti ministrica. Da. Nego jednostavno krenete tim putem, radite na sebi, radite kvalitetno onu dužnost koju ste preuzeli ili posao i vrata vam se počinju otvarati. Vi kao žena, naravno, da često imate osjećaj da se morate malo više dokazati. Ili još uvijek puno muških kolega oko vas. Ali mislim da nas to ne treba opterećivati. Tek i tu možemo biti svjesne zapravo svoje kvalitete. I još jedna važna stvar je to da žene trebaju ženama biti podrška, dati priliku, potaknuti jedna drugu zapravo u onim trenucima, možda kada se i odlučujemo za iskorak u karijeri. Dodatno, ono što smatram da mi svi zajedno kao društvo trebamo promatrati da žena najčešće ima dvojaku ulogu i da jednostavno treba više posvetiti pozornosti usklađivanju onog privatnog i poslovnog života. To je čak ženama malo veći izazov, recimo, nego našim muškim kolegama. Da, moramo i prvo i njih preodgojiti da malo više kod kuće vremena provode i više obavljaju kućanske poslove, onda će i žena imati prilike više se posvetiti karijeri. Ono što je zanimljivo vezano za ovu uspješnost tvrtki, kažu podaci, ljudi koji to znaju, da jedan od razloga zbog čega su žene uspješnije kao liderice je taj što se puno više vremena odluče posvetiti pripremi prije nego što se upuste u neki posao. Dakle, mora sve biti posloženo, sve pod crtu i sigurno, a onda tek se odluče krenuti u otvaranje tvrtke, vođenje tvrtke, nekakvog projekta ili nečega, dok se muškarci skloni zaletiti se. Pa šta bude, bude. Da, moguće da ima i tih elemenata, odnosno bih rekla to osobna karakteristika svakog od nas. Ali da zasigurno ima visoko kvalitetnih, vrhunskih, ja bih rekla, žena, liderica na nekim od vodećih kompanija u Hrvatskoj i prije nekoliko mjeseci imala sam priliku biti prisutna na jednom takvom događaju, tako da me je ugodno iznenadila kvaliteta i način razmišljanja žena koje su se uspjele ostvariti i u privatnom životu, ali isto tako i u poslovnom životu. Kada govorimo sada o aktualnoj Vladi, uz vas koliko je još žena na ministarskim pozicijama? Sada mi pada na pamet ministrica turizma i sporta. Tako je, ministrica kultura i medija i ministrica poljoprivrede. Dakle, nas je 4 od ukupno 16 članova Vlade. Mogu reći da nas 4 zapravo svaka se izrazito kvalitetno bori za svoj resor.
a što se dosta prepoznaje i da jednostavno upravo što ste rekli da se svaka temeljito posvećuje onom poslu kojeg ima, onom poslu koji je i dužnosti koju je preuzela. Da. Kako se vi snalazite u svemu tome, evo, u tom, recimo to tako, muškom svijetu? Opterećuje li vas to? Ne na način možda je opterećuje preteška riječ, ali sputava li vas? Pa ne, mogu reći da nikad nisam zapravo razmišljala o tome. Često kad se postavlja ovakva pitanja koliko ima žena, onda obratite možda i pozornost na to. Ili u nekakvim situacijama kad dolazimo do, recimo, izbornih ciklusa, pa onda često slušamo o potrebnoj kvoti žena. I onda se osvijestite zapravo da je žena malo. Međutim, jednostavno, kada se bavite poslom, vi ste više fokusirani na taj posao. Bez obzira tko vam bio sugovornik, bila to žena ili bio to muškarac. Mogu reći da podjednako kvalitetne ljude sam sretala tijekom, evo, svoje poslovne karijere i od strane muških kolega, isto tako i od strane žena. Vrlo kvalitetnih ljudi koji su svaki na svoj način doprinijeli i radu onoga gdje sam ja, recimo, bila rukovodeća. Prvenstveno kada govorimo i o vođenju i upravljanju projektima. Tu sigurno je bilo i, ja mogu reći, evo, i muški kolega možda manje u onom administrativnom dijelu, ali u izvršenju ili operativnom dijelu rada na projektu, da. Tako da i jednih i drugih, i zapravo osobne karakteristike su nešto što treba gledati. Da. Koliko je teško biti ministrica? Sve ovisi kako se postavite. Ono što je meni konkretno, to su je život između dva grada. Evo, tu možda mogu reći da je malo onako otegotni dio. Ne odustajem od života u Osijeku, bez obzira što jednostavno putujete do Zagreba. Radni tjedan provodim većinom u Zagrebu, naravno po potrebi i na terenu u drugim dijelovima Hrvatske, ali često vikendom dolazim u Osijek, dolazim obići svoje obitelji. Tako da, evo, to je jedna od stvari koje možda, evo, su malo onako nezgodnije, ali sve ostalo mogu reći da je jednostavno posao koji prihvatite, vodite, kao i bilo što drugo što radite. Ako ste se tome posvetili, fokusirali, onda to nekako i pratite. Jel? Da, preko tjedna imate li slobodnog vremena uopće, stignete li osim posla malo opustiti se, provesti neko slobodno vrijeme u nekom ugodnom društvu, čisto da, kako se to kaže, pustite mozak na pašu i zaboravite na posao? Pa, tijekom tjedna najčešće radni dan je između 12 do 14 sati. I to, evo, u to svih ovih 18 mjeseci, većinom u uredu. Jednostavno je to takav posao, ali ono što mogu reći da sam i, evo, na ovoj poziciji ministrice, iako sam tamo nadređena, već u samom ministarstvu okupila oko sebe jedan dobar tim ljudi, prvenstveno mladih ljudi i mladih žena, s kojima volim, evo, nekakav slobodni trenutak provesti i porazgovarati o nekim drugim temama. Ali, kažem, jednostavno, posao je takav, znači politička dužnost to nosi, da vi nemate radno vrijeme, vi ste dostupni 24 sata na dan i 7 dana u tjednu, ali, kažem, i ono uredsko radno vrijeme nam često završava kasno u večer, 8, 9 ili 10 sati na večer. Trenutak je možda i zbog više drugih okolnosti. Globalne pandemije, novog programskog razdoblja, završetka prethodnog programskog ciklusa. To su sve neke okolnosti koje i sada nama u biti stvaraju određenu potrebu da toliko vremena provodimo na poslu. Da. Kad smo kod tog posla, idemo se sad okrenuti konkretnije i njemu. Koliko ste zadovoljni kako Hrvatska povlači sredstva, koliko smo sredstava, evo, uspjeli povući? Komentirali ste nedavno na jednoj nacionalnoj televiziji da smo se počeli penjati, i to značajno penjati, na onoj ljestvici. Da. Mi sada dolazimo pred završetak programskog razdoblja 2014-2020. Odnosno, mi smo sada u finalu korištenja europskih sredstava. Često se govorilo da Hrvatska, evo, nije dovoljno povukla. No, naravno, to se ne može niti dogoditi u prvih nekoliko godina. Vi tek morate pripremiti procedure, raspisati javne pozive, ugovoriti projekte, i onda dolazi ona faza provedbe projekata od korisnika. Mi kada govorimo samo o operativnom programu konkurentnosti i kohezija, to je jedan dio fondova Europske unije, mi govorimo o ukupno 8060 projekata koji su potpisani. Dakle, vidite koliko je tu projekata trebalo u biti pripremiti kroz te procedure, potpisati i onda njih naravno i provoditi sukladno europskim pravilima. Tek kada realizirate, implementirate te projekte, onda dolazimo do povlačenja sredstva.
sredstava. Ovo su sada godine kada mi intenzivno i radimo na ubrzanju, da bi u ove dvije godine maksimalno moguće iskoristili dostupnu financijsku omotnicu. Ugovorili smo gotovo, odnosno točno 100 milijardi kuna, 123% dostupne financijske omotnice. Do sada je realizirano preko 62%, nešto više od 51 milijardu kuna, ovjereno je prema Europskoj komisiji oko 42 milijarde kuna, dakle nešto više od 52%. Međutim, iako ovi postoci, a govorimo pred kraj, perspektive nisu sada toliko visoki, vidi se značajan porast u posljednjih godinu i pol dana. I to za 25% po pitanju ovjerenosti, odnosno čak 27% po pitanju iskorištenosti financijske omotnice. Imamo još te dvije godine nešto više od 30 milijardi kuna ugovorenih projekata. I ono što Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije već u ovom trenutku radi, a to je da jednostavno pokušavamo pomoći prvenstveno lokalnoj samoupravi, općinama, gradovima i županijama, da što je prije moguće realiziraju te projekte i što je moguće lakše, sufinancirajući im te projekte putem Fonda za sufinanciranje. Samo ove godine dodijeljeno je 1,190 milijuna kuna iz državnog proračuna, preko 650 projekata. Osim toga, sve velike državne projekte, one strateške nacionalne projekte, na neki način komuniciramo i upozoravamo sva tijela i sve državne tvrtke i institucije da moraju dinamizirati provedbu ovih velikih projekata. Cilj je iskoristiti maksimalno sve ovo što smo ugovorili. 2023. godine ćemo podvući crtu i vidjeti koliko smo zaista bili uspješni. No bez obzira na to, mi sad već znamo da su i pred nama novi programi, da željno iščekuju svi nove pozive, a novi pozivi su u pripremi za nacionalni plan oporavka i otpornosti koji je već odobren. Ovaj mjesec već prvi pozivi će biti raspisani od strane resornih ministarstava, novo višegodišnje financijsko razdoblje, novi operativni programi, očekujemo prve pozive već sredinom sljedeće godine. Tako da ono što možemo sigurno reći da će u ovim izdašnim sredstvima od 25 milijardi eura biti značajnih prilika kako za naše gospodarstvenike, zelenu digitalnu tranziciju gospodarstva. Znači, jedinstvena nam je ovo prilika zapravo i da preokrenemo trendove u hrvatskom gospodarstvu. Zaista imamo kvalitetne tvrtke, prvenstveno mogu reći primjeri u proizvođačkoj industriji, što i mene osobno i jako nadahnulo da nastavimo takve pozive i kreirati. Prvi poziv koji je bio dostupan ove godine iz mehanizma za oporavak i koheziju, dakle REACT-EU, zelena i digitalna tranzicija u proizvođačkoj industriji, oko 1,150 milijuna kuna na raspolaganju, mi smo dobili zahtjeva preko 2,5 milijarde. To je zapravo pokazatelj i dokaz da su hrvatske tvrtke proizvođači, mali i srednji, sigurno stabilni, da, sposobni da posluju, da se žele razvijati i ono što je još važnije, da idu u smjeru i zelene agende Europske unije. Za njih će biti prilike od sljedeće godine puno, puno i više. Da. Možda da kratko samo pojasnimo da gledateljima bude jasnije. Spominjali ste dakle nešto više od 120% ugovorenih, ali realiziranih 60 i nešto. Do čega tu dođe i zbog čega ako je nešto ugovoreno, nije i realizirano? Upravo kada sam spomenula i velike strateške nacionalne projekte, često ti projekti prolaze više struke faze. Od pripreme kompleksnih projektnih dokumentacija koje traju 2 do 3 godine, nekada i više, ovisno o imovinsko-pravnim odnosima. Dolazite do faze velikih projekata koji moraju proći sve procedure Europske komisije za odobravanje. To ne ide automatizmom na razini države članice. Ta procedura traje otprilike 2 godine. Znači, vi ste već nekih 5 godina u provedbi projekta, da, a da još zapravo niste, recimo, odabrali niti izvođača radova. Nakon toga dolazite u ovu fazu konkretnih radova na tim projektima. Što je projekt veće vrijednosti i kompleksniji projekt, to on duže i traje. Tu još sigurno treba 2 do 3, nekada i više godina da bi se ta faza izgradnje tih projekata završila. Evo nama je primjer Pelješki most koji zaista od početka financijske omotnice se išlo u smjeru realizacije tog projekta, a evo tek sada se privodi kraju. Željeznička infrastruktura također je jedna od kompleksnijih projekata za realizaciju i
većinom ćemo te projekte morati prebacivati u novo programsko razdoblje. Znači da ćemo u jednom trenutku u 2023. godini završiti prvu ili drugu fazu, drugu dionicu ovog projekta i onda ga nastaviti provoditi u narednim godinama. Međutim, kako se ne bi dogodilo da taj iznos ukupno ugovorenog projekta, a ne iskorišten iznos financijskih sredstava, ostane zapravo neupotrebljen i da ne dođemo do situacije da ta alokacija nije u cijelosti povučena, odnosno apsorbirana u Hrvatskoj, onda su ta sredstva upravo ugovorena dalje. Mm-hmm. Iz tog razloga mi dolazimo do ovih 23% iznad dostupnih sredstava. Mm-hmm. To smo napravili sve u cilju kako bi zapravo omogućili na neki način da pokušamo barem doći do tih 100%. Kažu često da nitko nije povukao 100%, ali idemo se barem približiti na tom iznosu. Da. Da se spustimo na ovu našu lokalnu razinu, odnosno regionalnu, s obzirom da govorimo o Osječko-baranjskoj županiji. Doista veliki bum po pitanju projekata, i to velikih projekata, se dogodio u posljednjih nekoliko godina. Evo, svjedočimo tome i od samo ovdje na području Osijeka, gospodarskog centra ovdje u našoj neposrednoj blizini koji niče, regionalni distribucijski centar je već dobrano iznikao. Pred nama je izgradnja prve gimnazije, srednja škola u Donjem Miholjcu. Doista veliki i skupi projekti. Da, evo, što ste sami spomenuli, europski fondovi bili su prilika i tu priliku je trebalo iskoristiti. U Osječko-baranjskoj županiji dugo smo, mogu tako reći, čekali tako velike investicije, ali investicije koje će sigurno značiti bolji standard života na području cijele županije, grada Osijeka, pa neki način ne samo promijeniti i tu gospodarsku, nego i demografsku sliku. Da. Prvenstveno kada govorite, evo niste ni spomenuli, možda projekt bolnica, odnosno kliničko-bolničkog centra u Osijeku, a ono što možemo ovih dana vidjeti da je u tijeku izgradnja objedinjenog hitnog bolničkog prijema. Također jedna velika investicija, mogu čak reći možda i najveća od ovih nabrojanih, oko 152 ili 3 milijuna kuna je vrijednost izgradnje te zgrade, odnosno realizacije tog projekta. Nakon toga odmah planiramo započeti realizaciju kompletnog novog kliničko-bolničkog centra. To je zaista nešto što treba ne samo Osijeku, nego cijelom istoku Hrvatske. Posljednjih nekoliko godina, mogu reći od 2016. godine i zapravo prve vlade predsjednika Andreja Plenkovića, se počelo na jedan drugi način i drugačijim očima promatrati istok Hrvatske, odnosno Slavoniju, Baranju i Srijem. Ta sinergija koja je došla i od strane aktualnog župana Anušića, ostalih župana sa područja pet slavonskih županija i u suradnji sa vladom Republike Hrvatske, kako bi što više i europskog novca preusmjerili upravo u ovaj dio Hrvatske. Ono što je bilo možda problematično u ovoj prvoj financijskoj perspektivi, a to je bio ovaj proces programiranja. 2014-2020 imala je jedan jedinstven operativni program, kada govorimo o kohezijskoj politici i investicijskom smislu, jednak za sve dijelove Hrvatske, bez obzira jeste li vi manje razvijen ili više razvijen. Da. I vi svi kandidirate na iste pozive. Ali tu se Slavonija, bez obzira na to, pokazala kao kvalitetnom, zapravo da ima kvalitetne projekte, da ima svoje vlastite kadrovske kvalitetne kapacitete i da zna kako doći do tih sredstava. A rezultat toga je ugovorenost više od 18,5 milijardi kuna europskih projekata iz različitih operativnih programa. A da nije zapravo bilo, onako mogu reći, poziva samo za pet slavonskih županija, već jednostavno kroz kandidaciju zajedno sa svima ostalima. Međutim, ono što je tu važno za spomenuti da je ovih posljednjih 4 do 5 godina percepcija Slavonije promijenjena. I to značajno. Ono što ste i rekli sami, osim ovih ulaganja koja smo uspjeli dovesti na ovo područje, na neki način smo počeli pružati drugačiju, mogu tako reći, sliku prema potencijalnim ulagačima. Uvijek je ta pozitivna slika i nekakva stabilnost nužna i potrebna kada se odlučujete i ulagati u neko područje. Ono što sada imamo, odnosno imat ćemo evo od 1. siječnja već 2022. godine, to je dodatni poticaj za sve one koji žele dalje razvijati svoje tvrtke ili oni koji možda na ovom području razmišljaju o otvaranju nekih novih proizvodnih ili nekih drugih kapaciteta. Nova karta regionalnih potpora
koja nam daje mogućnosti da na području Panonske Hrvatske, odnosno pet slavonskih županija, Bjelovarsko-Bilogorske, Karlovačke županije i Sisačko-Moslavačke, koje nam sad po toj NUTS-2 nomenklaturi pripadaju, krećemo od 50% potpora za velike poduzetnike, 60% za srednje poduzetnike i čak 70% potpora za male poduzetnike. Dakle, to su i najveće potpore koje se uopće mogu ostvariti na području država članica Europske unije. Upravo smo to uspjeli ostvariti i od 1.1.2022. godine ta karta stupa na snagu, što znači da će kroz svaki od novih poziva za poduzetnike za korištenje bespovratnih europskih sredstava se primjenjivati upravo ove visoke stope. A samo da podsjetimo, to je 25% više potpora nego što je bilo u prethodnom razdoblju. Da, rekli smo za Osječko-baranjsku županiju i za grad Osijek ima puno projekata, ima velikih projekata. No, i nedavno je župan Anušić također rekao kako nije zadovoljan sa svim općinama, odnosno ovim manjim jedinicama lokalne samouprave, koliko se trude, jer, kako on to voli reći, besplatan novac je u pitanju i doista bi svi trebali izvlačiti maksimum od europskih fondova kako bi se razvili. Kako potaknuti te male općine? Evo, i sami ste rekli sada, država sufinancira čak i taj dio koji oni inače moraju osigurati u svojim proračunima. Što se još može napraviti, što se još da napraviti da se trgnu i da koriste novce koje stoje na raspolaganju? Da, sasigurno treba potaknuti sve da koriste sve dostupne izvore financiranja, jer ovo što smo spomenuli na početku, dvostruko više sredstava imamo sada u periodu koji nam tek dolazi. Ovih 8 do 9 godina biti će prilika koju ne smijemo propustiti u Hrvatskoj. Jednostavno moramo se fokusirati kako i na koji način što kvalitetnije nije realizirati projekte putem fondova Europske unije. Za sve ono što bude bilo mogućnosti. Da. Znati za što se koristi naši vlastiti kapaciteti, naši vlastiti proračuni. A jedinice lokalne samouprave jednostavno moraju, one koje do sada nisu, ja imam jednostavno možda i evo nekakve drugačije podatke, to je da su svi bili relativno i vrijedni po tom pitanju i da gotovo, mislim da ni nema općine koja nema niti jedan europski projekt. Ali nekad to ovisi zaista i o kapacitetima vodstva same općine pa i administracije. Oni koji nemaju još te kapacitete da se povezuju sa drugim općinama, da se povezuju partnerstva, da traže potpore i razvojnih agencija i susjednih općina ukoliko nemaju svoje i da ne treba zazirati od toga, da jednostavno se ne možemo držati da svaka općina nekakav mali otok, jer da svi trebaju surađivati zajedno. Primjere, recimo, evo, koje mogu dati za novo razdoblje, jedan smjer koji smo već i započeli u programiranju, to da ćemo u novoj perspektivi imati 22 grada koje će koristiti mehanizam integriranih teritorijalnih ulaganja. Iz kojeg razloga? Osim što će tu gradovi, svi gradovi koji su sjedišta hrvatskih županija, imati prilike koristiti određena vlastita sredstva, vlastitu omotnicu kao mali operativni program, programirati svoje strategije sukladno svojim potrebama i tu imaju zaista širok raspon mogućnosti ulaganja gdje trebaju se povezivati sa svojim širim područjem. Znači, to je isto također jedan od primjera gdje želimo potaknuti na upravo integrirani razvoj. Znači, da se svi međusobno počinju povezivati. Gradove vidimo kao generatore razvoja šireg područja svoje županije. I oni zajedno sa tim gravitirajućim područjem mogu značiti puno i mogu promijeniti sliku i tog okolnog područja, odnosno tih malih općina. Tako da je moja poruka svima njima koji možda još nemaju dovoljno ili kapacitete ili dovoljno znanja da se jednostavno udružuju i povezuju sa svojim susjedima. Da, to će puno pomoći, vjerujem, kad se ego zatomi i zatraži pomoć, čuda se mogu dogoditi. I tu mehanizam i moje sljedeće pitanje. Osijek je jedan od ta 22 potencijalna grada korisnika. Gostujući u emisiji, evo, i gradonačelnik Radić je rekao da ima jako velika očekivanja za naš grad. Da, grad Osijek je bio korisnik ITU mehanizma i u ovoj perspektivi kao jedan od četiri najveća grada u Republici Hrvatskoj. Mogu reći da su relativno dobro i tada već planirali korištenje sredstava. Imamo primjere projekata koji se provode na području grada Osijeka iz ovog izvora financiranja. Ono što mi je meni ovdje posebno čast istaknuti, da smo uspjeli čak i povećati alokaciju sredstava i to već početkom 2021. godine za projekte koje su bili spremni na području grada Osijeka, konkretno u gospodarski centar. Iako je prvotno bilo dostupno samo 15 milijuna kuna na raspolaganju iz fondova Europske unije, a
prva faza projekta kojeg je županija izgradila u partnerstvu sa gradom Osijekom je bio preko 65 mm-hmm. milijuna kuna. Mi smo ipak uspjeli pronaći dodatnih 40 milijuna kuna kako bi na neki način to sufinanciranje bilo značajnije i lakše provesti projekt i Osječko-baranjskoj županiji i time i gradu Osijeku. Tako da već sada i ove godine u ovoj fazi smo podigli maksimalni iznos omotnice koja je bila na raspolaganju gradu Osijeku. Osim toga, ne samo za gospodarski centar, već i za ostalu poduzetničku poslovnu infrastrukturu, kako bi i okolni gradovi koji su činili urbanu aglomeraciju mogli realizirati svoje poslovne zone, podignuta je alokacija sredstava od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Evo, to je posebno meni zadovoljstvo što sam taj doprinos uspjela dati ove godine. Međutim, kada govorimo o razdoblju koje je tek pred nama, 21. 27. Od grada se zapravo Osijeka i očekuje da sada kvalitetno gledaju u tu budućnost, da gledaju u veće strateške projekte koji mogu promijeniti vizuru grada dalje. One projekte koji znače, odnosno i značit će razvoj gospodarstva. To je neka moja smjernica u razgovorima, naravno, s gradonačelnikom bila, da se što više fokusiraju upravo na te mogućnosti. Naravno da uvijek imate potreba i u javnom sektoru. Znamo da ono što je gradu prvenstveno sada i potrebno, to su ulaganje u proširenje kapaciteta dječjih vrtića. Da. Vjerujem da će tu uspjeti sredstva povući iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, a ovaj dio i tu mehanizma gdje mogu upotrijebiti za daljnji razvoj grada u smjeru pametnog, zelenog grada, koristiti za jačanje ICT industrije, koristiti za drugu fazu potencijalnog gospodarskog centra, obnovu određene kulturne baštine koja može u turističkom smislu doprinijeti razvoju grada. Mogućnosti je zaista dosta. Grad će zajedno sa svojim okolnim okruženjem, odnosno ovim općinama, definirati koji su to njima najvažniji projekti za novu omotnicu. Nova omotnica je čak i nešto viša nego što je bila ova, tako da ih prilike tek čekaju. Da, rekli bismo da u stvari ova strategija, ako se tako može nazvati, Europske unije sada, ta zelena tranzicija doista ide na ruku ovom našem kraju, jer Osijek se nekako baš zahuktava u tom smjeru tog zelenog u svim mogućim značenjima, bilo da je riječ o zelenom doslovno, onom hortikulturnom, ekološkom ili evo o čemu svjedoči i nagrada koju smo nedavno dobili za Eco City ili pak kada je u pitanju digitalna industrija. Da, tako je. Čestitam naravno i gradonačelniku Radiću i svim građanima grada Osijeka na toj vrijednoj nagradi. Vjerujem da Osijek dugo godine čekao i priželjkivao da ponovno dobije takvu nagradu zelenoga grada. Znamo da smo se često i ponosili s tim nazivom, s prekrasnim osječkim parkovima koji tek trebaju dobiti neku svoju renovaciju, možemo tako reći, i biti ponovno onako zelena pluća grada sa još većim fundusom u biti posađenih stabala. Tim putem sigurno se može ići. Upravo i europska strategija, odnosno zelena agenda, nam i daje tih dodatnih mogućnosti. I pametan i zeleni grad. I ovo što ste naveli, ne samo u smislu obnove i parkova, već kompletna zelena tranzicija u smislu smanjenja štetnog utjecaja na okoliš, prvenstveno po pitanju gospodarstvenika, odnosno industrije, koja ima prilike koristiti sredstva da bi se opremala kvalitetnije, odnosno da bi modernizirala svoju tehnologiju, koja će manje štete imati za sam okoliš, da bi koristila ili više obnovljive izvore energije, tako i javne zgrade, odnosno javni sektor, gospodarski sektor, osim toga i sve veća digitalizacija. Znači, to su neki trendovi koji su na globalnoj razini, na europskoj razini, a isto tako i mi ih trebamo primjenjivati. Dobro, evo, u ovom ozbiljnom dijelu smo završile. Sad nam sjedi onaj malo opušteniji i ležerniji. Vas, naravno, poštovani gledatelji, pozivamo da ostanete i dalje uz vaše male ekrane. Mi se vraćamo nakon vrlo kratke stanke. I evo nas, dakle, u ovom drugom ležernijem dijelu. U ove prve tri emisije naši gosti su u ovom drugom dijelu skidali kravate, jer se drugi dio i zove bez kravate. Kada su gošći u pitanju, zove se bez štikli, ali evo, nas dvije smo odlučile ostati ipak obuvene, nećemo se izuvati. Na samome početku prokomentirat ćemo nekoliko vaših fotografija. Prva nas vodi tamo u djetinjstvo, riječ je o pričesti.
Da, tako je, evo, jedan meni od dražih uspomena iz djetinjstva. Veže me ta slika sa obitelji na prvoj pričasti u crkvi Svete Rozalije u Ivanovcu. Brat, otac, majka, ja i sestrična. Mi smo onako redovito bili zajedno, tako da mi je to jedna od, mogu reći, onako ljepših slika i slika gdje smo svi nekako na okupu. Obitelj vam puno znači, evo i u ovom prvom dijelu emisije rekli ste da se trudite kad god možete doći u Osijek, odnosno u kući biti sa svojima. Da, tako je. Evo trudim se vikendom koliko god mi to obaveze dopuštaju doći u Osijek, otići do Ivanovca u roditeljsku kuću i obići ne samo i majku i brata, već i širu obitelj. Imam puno nečaka u obitelji široj. Ne bih možda mogla sada i nabrojati, više od 10 ih je sigurno, i to već onih malih od nekoliko mjeseci pa do 2, 3, 5 ili 10 godina, tako da zaista mi puno znače. Jednostavno su onako, ta neka toplina koju dobijete u obitelji vam daje i energije i snage za radni tjedan. Kako je mama prihvatila da vas nema, da ste otišli daleko u Zagreb? Pa ja bih rekla, taj prvi korak smo napravili kada sam ja preselila u Osijek. Pa je bilo malo bezbolnije. Da, tako je. Tako da je jednostavno kroz cijelu moju političku karijeru je nekako priviknula da je moje radno vrijeme 24 sata gotovo na dan. Tako da sam bila oduvijek posvećena na neki način poslu. Vikende smo provodile zajedno. Pa i nije niti toliko strano što sam recimo evo u Zagrebu. Da, svima nama u stvari uz obitelj nekako prijatelji su sljedeća postaja ljudi koji su nam jako bitni. Takva je situacija i kod vas. Da, tako je. Jedna također od uspomena koja me veže zapravo za moje društvo prijateljica. Uvijek sam nekako imala grupu prijateljica kroz možda i srednjoškolsko obrazovanje, kasniji fakultet s kojima sam rado izlazila. Osim toga, to su na neki način, mogu tako reći, prijateljstva koja traju cijeli život. Jednostavno, prožeto je i to nekako školovanje zajedno, kasnije i udaju i stvaranje obitelji, neke od njih, pratite ih i vjerujem da evo i one jednako misle kao i ja da u bilo kojem trenutku kada se čujemo nazovemo kao da je vrijeme i stalo. Zapravo ni ne primijetite ako i prođe nekoliko mjeseci da se niste uspjeli naći na kavi. Da, a znaju jedna od drugima puno toga, pa je onda dobro držati se zajedno i ne posvađati se. I male i velike tajne bi mogle iscuriti. Šalim se, naravno. I treća fotografija vezana je uz vaš, pa mogli bismo reći, dugogodišnji hobi. Da, nešto više od 10 godina aktivno trčim, rekreativno naravno, ali mogu reći da sam tu pronašla zapravo osobno zadovoljstvo kroz taj sport. Trčanje je nešto što mi zasigurno razbistri misli. Oslobodi me nekakvih nakupljenih stresova tijekom tjedna. Najčešće vikendom trčim zapravo u Osijeku uz Dravu, odnosno uz šetnice koje imamo. Volim sudjelovati i na natjecanjima, odnosno na maratonima. Prvo moje natjecanje na koje sam se odvažila bio je Ferivi polumaraton u Osijeku, iako doduše samo onih 5 km utrke građana. Ali evo, vrlo pozitivno, nastavila sam i dalje trčati, redovito se prijavljujem na tako nekakve grupne ili skupna natjecanja. Održi me to onako i aktivno, osjećate se dobro i tjelesno i psihički, tako da evo preporučila bih svakom bavljenje bilo kojom vrstom sporta, a ponajprije probajte trčati. Vjerujem da će se mnogima svidjeti. Da, dobro. Idemo sad na ova naša blic pitanja koja će vas malo još dodatno približiti našim gledateljima. Ako biste morali birati između knjige ili filma, što biste izabrali? Ovisi koja je knjiga ili koji film. Aha. Znači može i jedno i drugo. Može i jedno i drugo. Mogu reći da i kroz filmovi mogu biti iznimno edukativne naravi, informativni. Mogu i opustiti, ali što se tiče knjige također. Znači ovisi koji ćete žanr uzeti ili koju knjigu. Ono što mogu reći da sam posljednje čitala, bilo tijekom ljeta, to su bili memoari župnika Vranečića, župe Krašić, odnosno nekakvi trenuci zatočeništva Blaženog Alojzija Stepinca. Nakon toga, evo sad imam nakanu uzeti u ruke knjigu koju su pisali naši Osječani, odnosno ratni dnevnici zapovjedništva Osijeku, knjiga pod nazivom Utvrda. Teško štivo. Pa evo, vidjet ćemo kad krenemo čitati, ali nekako mislim da trebamo svi u biti osvijestiti se što se to zapravo događalo 1991. godine u Osijeku, kako i na koji način se Osijek obranio. Pas.
Zašto? Pa nekako, evo, od djetinjstva sam više vezanija uz pse. Iako ja volim sve životinje, moram priznati da zaista, ali psi su mi onako nekako uvijek bili bliži. Mm-hmm. Kao dijete sam imala jednog velikog psa i to mi je onako ostalo u sjećanju. Poslije toga i nekoliko sad u konačnici zlatnog retrivera koji mi je ostao u obiteljskoj kući kod majke već 11 godina i onako dobro čudan, velik, mazan, tako da evo, psi su mi nekako najdraži. Da. Muške goste sam pitala za kućanske poslove, vas neću pitati taj dio, ali volite li recimo kuhati? Da. Uh-huh. Volim kuhati. Mogu reći da sam intenzivno zapravo svakodnevno kuhala za vrijeme studija. To mi je bilo nekako opuštanje od onih trenutaka učenja. Jednostavno sam zavoljela kuhati, pripremati obroke. Sada, nažalost, nemam puno vremena, radni dan je jednostavno i tempo takav. Ali vikendom čak volim nešto onako osmisliti i spremiti jer mi je to poseban gušt. Dobro, evo i za sam kraj, koliko vam je bitno mišljenje drugih ljudi? Pa mogu reći da nitko od nas nije sigurno neovisan o tome, mm-hmm, ili da mu nije niti malo bitno. Ali mislim da u sebi uvijek trebate pronaći nekakvu svrhu i cilj, što, kako, gdje radite, što želite, da ne smije utjecati baš previše mišljenje drugih ljudi. Ovo kad sam rekla i na samom početku, ako vam neko daje i pozitivnu kritiku, naravno da vam to treba biti dobar motiv i vjetar u leđa. Međutim, ako dobijete ponekad i neku negativnu kritiku ili komentar, ne treba niti to shvatiti odmah pretjerano osobno ili ozbiljno. Treba i razumjeti možda u kojem je to kontekstu, ali i ako vi zapravo ste svjesni onoga što vi činite ili vi radite, onda vas to ne treba previše niti doticati. Ministrice, hvala lijepo na gostovanju u emisiji, na evo svim ovim informacijama koje ste podijelili s nama. Želimo vam naravno puno uspjeha u daljnjem radu i znamo da će vam Osijek biti negdje onako u primislima uvijek i prvi na top listi onih na koje treba paziti. Hvala i vama na pozivu. Zaista evo mogu reći jedan ugodan razgovor i slažem se s ovim što ste naveli. Uvijek naravno morate biti svjesni odakle dolazite i držati zapravo na visokom mjestu upravo to mjesto. Poštovani gledatelji, evo, mi smo došli do kraja još jednog izdanja emisije Obje strane ogledala. Za dva tjedna, ako se ne varam, u idućoj godini već ponovno se vidimo. Doviđenja.